Najveći iznos do sad isplaćen za štete u poljoprivredi na području Varaždinske županije izazvane tučom u iznosu od 10 milijuna i 485 tisuća kuna ovih je dana isplaćen pogođenim OPG-ovima. Prirodnu nepogodu je u svibnju i lipnju župan Anđelko Stričak proglasio za dva grada, Lepoglavu i Varaždin, te 9 općina, Bednja, Cestica, Donja Voća, Vinica, Petrijanec, Maruševec, Mali Bukovec, Veliki Bukovec i Sveti Đurđ. A štete na poljoprivredi na 400 gospodarstva iznosile su preko 19 milijuna kuna. U svibnju smo ovdje u bukovečkom kraju svjedočili strašnim prizorima nakon nezapamćene prirodne nepogode. Stoga mi je drago što mogu izvijestiti da su naknade za štete u poljoprivredi isplaćene prošli tjedan i to za ukupno 393 poljoprivrednika, točnije svima koji su ispunili uvjete javnog poziva. Našim poljoprivrednicima je u prosjeku isplaćeno 50% od ukupno utvrđene štete, što je najveći iznos do sad. Među ostalim je istaknuo župan Stričak. U svibnju ove godine područje Varaždinske županije pogodilo jedno strašno nevrijeme. Oštećeni su bili plastenici, staklenici, krovovi obiteljskih kuća, gospodarski objekti. Odmah u suradnji sa gradonačelnicima i načelnicima i njihovim povjerenstvima za utvrđivanje šteta krenuli smo u akciju, utvrdili smo štetu, omogućili svima oštećenima da upišu tu štetu u registar šteta i prošli tjedan smo tu štetu isplatili. Radi se ukupno o 393 OPG-a i odšteti od 10,4 milijuna kuna, odnosno oko 50% upisane štete. Iznos odštete je znači oko 50%. Ali paralelno s time Varaždinska županija izdvaja i određena sredstva za subvenciju poljoprivredne proizvodnje. To smo unatrag godinu dana digli za koji 50%, tako da do sada je utrošeno oko 6 milijuna kuna na taj vid potpore i koji je koristio oko 1040 OPG-ova, odnosno poljoprivrednih proizvođača. Načelnik općine Veliki Bukovec, Franjo Vrbanić, podsjetio je da je prošlo točno pola godine od kada je njihov kraj poharalo strašno nevrijeme. Evo, točno 6 mjeseci je prošlo kad smo se stavili ispred ovoga staklenika i plastenika, znači novom gospodarstvu, i izgledalo je, kako je rekao sam Josip, da je situacija nerješiva. Ali ja nisam sumnjao niti onda, ali niti danas da oni to neće riješiti, da ćemo to uz pomoć i same općine, koliko god je bilo moguće, županije i ministarstva, Vlade Republike Hrvatske, mislim da će se riješiti, a normalno najzaslužniji su ipak ljudi koji su u biti jedan drugome pomagali i u biti se onda to zajedništvo prelilo na sve druge. Što se tiče ove mjere koja je sad isplaćena, evo baš sad je podatak, znači ove tri općine koje su načelnici tu prisutni, od 10,5 milijuna, 8 milijuna kuna, znači sredstava iz županije se prelilo ove tri općine i to je biti šteta koja je nastala na poljoprivrednim usjevima i u samim staklenicima, znači plastenicima gdje je bila u biti pogođena proizvodnja cvijeća i povrća. Ministrica poljoprivrede Marija Vučković naglasila je kako je ova gesta vrijedne potpore još jednom pokazala da poljoprivreda i prehrambena sigurnost hrvatskih građana zaista jesu strateški prioriteti ove vlade. Ako želimo jačati otpornost naših gospodarstava koji su izložena ovakvim izazovima, ali i mnogim drugim, nikad jedna mjera neće biti dovoljna. Zato smo rekli, u redu, za one koji su se osigurali, tu su sredstva iz polica osiguranja. Zatim isto tako postoji Zakon o ublažavanju posljedica elementarnih nepogoda i tu se i također isplaćuju određena sredstva za koje mnogi govore da nisu dovoljna. Onda smo naglasili da imamo posebnu mjeru kojom će se nadoknaditi sav ovaj investicijski potencijal, uložiti se u obnovu poljoprivrednih potencijala, a onda smo rekli postoje ljudi koji dok se sve to ne obnovi, a nije im moguće sada stvarati, trebaju živjeti i trebaju barem donekle nadoknaditi izgubljeni prihod. Stoga smo svi zajedno u suradnji, tragom i one odluke koje smo donijeli godinu prije u slučaju Požeško-slavonske županije, osigurali dodatna sredstva kako bismo ljudima nadoknadili dio izgubljenog prihoda i kako bismo ostvarili onu našu prvu poruku, a to je nemojte odustajati. Imat ćete podršku, nemojte odustajati.
Prema indikativnoj raspodjeli iznosa potpore za štete u poljoprivredi za Varaždinsku županiju je bilo predviđeno 5 milijuna 235 tisuća kuna, no ministarstvo je dodijelilo gotovo dvostruko veći iznos jer je ukupno utvrđeni iznos šteta na području Varaždinske županije u omjeru prema ukupnoj šteti od tuče na području cijele Hrvatske bio daleko veći u usporedbi s preostalim županijama koje su također proglasile elementarnu nepogodu. Na pomoći se svima zahvalio i Josip Mraz, vlasnik istoimenog OPG-a. Zahvaliti na pristigloj pomoći. Mi smo sve to napravili, popravili, složili. Još čekamo tu mjeru 521 da se još to riješi i bit će to u redu. Bila je katastrofa, prvi tren nerješivo, ali eto, uz puno truda napravili smo to. I sad zahvaljujemo se na pomoći koju smo dobili za sad, pa još 521 mjera nek prođe. A gospođa ministrica kaže da će proći, tako da nema problema. Pojedinačni iznosi potpora isplaćeni poljoprivrednicima utvrđeni su proporcionalno omjeru doznačenih sredstava Ministarstva poljoprivrede u odnosu na utvrđenu štetu, a uz umanjenje za već prethodno dodijeljene potpore male vrijednosti, sukladno zakonskim odredbama.